Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da ispitamo toki, da skiciramo grafikove funkcije. Prva tačka koju ćemo raditi će biti domen funkcije. Kod domena funkcije, kad ovako imamo razlomak, ispitujemo situaciju da sve ono dole što se nalazi ispod razlomka ne sme da bude jednako nuli jer imamo razlomak nešto kroz nula, a taj razlomak u matematici je nedefinisan ta ovdje imamo dole ispod razlomka, imamo x plus 1, dakle onda to x plus 1 ne sme da bude jednako 0, dakle stavit ćemo da je različito od 0, odnosno x mora bude različito od 0 minus 1, x će biti različito od minus 1. Dakle, u domen možemo da uključimo bilo koju tačku iz skupa realnih brojeva, osim tačku minus 1. To može se napišu ovako, dakle, uzimamo sve projevi i skupa realnih brojeva, samo ne možemo minus 1 da uzmemo. Ili možemo da napišemo ovako x element od minus beskonačnosti do minus 1, unija od minus 1 do plus beskonačnosti. Baš ovim malim zagradama uspevamo da tu tačku minus 1 odbacimo. Dakle, da je funkcija definisana u svim tačkama, osim u tački minus 1. Sljedeća stvar koju imamo, tražit ćemo asimptote kada tražimo asimptote, zapravo ćemo tražiti limese u svim ovim tačkama u domenu, dakle u minus beskonačno, u minus jedinici i u plus beskonačno, s obzirom da nije definisana funkcija u minus jedinici, tražit ćemo koliki je limes u minus jedinici sa leve strane i minus jedinici sa desne strane. Dakle, ajmo da nađemo u minus jedinici sa leve strane, tražimo taj limes napisat ćemo limes kada x teži minus 1 minus neki mali broj, e, e, minus epsilon. Kao da zamislite da tražimo limes od recimo minus 1,000, puno nekih nula, pa na kraju jedinica kao nešto što je vrlo blizu minus 1, tako to tretiramo. Zašto tražimo taj limes? Pa u minus jedinici funkcija nije definisana, ne možemo nađemo limes od minus 1. I tražimo limes od te naše funkcije, dakle imamo x na kvadrat plus 7x plus 10, kroz dole imamo x plus 1. E sad kad tražimo ovako limese od nekih konačnih brojeva, a imamo razlomak, nama će uvek praviti problem ovaj donji deo pošto mi i kad smo tražili domen vidimo da je to negde blizu nuli. I onda ćemo se fokusiramo na to, gornji ovaj deo nije toliko bitan, tako da u gornjem delu kada radimo limes možemo da zamenjujemo umjesto x-ova samo minus 1 da pišemo, znači direktno ovako minus 1 na kvadrat plus 7 puta minus 1 i plus 10. A dole ćemo, s obzirom da je jako bitno, umjesto x-a pisati minus 1 Minus epsilon, dakle, bit će minus 1 minus epsilon plus 1. I onda skratimo ovu minus jedinicu i plus jedinicu, a ovo gore računamo, minus 1 na kvadrat je 1, 7 puta minus 1 je minus 7. Dakle, imat ćemo 1 minus 7, to je minus 6, i plus 10, to je 4, dakle, dobijemo 4 kroz minus e. Odnosno, to je nekog oblika i tako da kažemo 4 kroz 0 pričajemo je ova nula u negativnosti kao neki broj malo manji od nule zbog ovog minusa ovdje a znamo da nešto što je oblika kroz nula teži beskonačnosti dakle ovo će težiti minus beskonačnosti tako da ovdje imamo situaciju da ćemo imati vertikalnu asimptotu u tački minus 1. dakle kad imamo limes da teži nekom konačnom broju od neke funkcije a dobijemo kao rezultat plus ili minus beskonačnost, onda je Bukvalno to x jednako broj je zapravo vertikalna asimptota. Nam u ovom slučaju će vertikalna asimptota biti jednaka x jednako minus 1. Ajmo sada da nađemo sa desne strane limes u ovoj tački minus 1, dakle imat ćemo limes kada x teži minus 1 plus epsilon, dakle kao to minus 1 da smo dodali jedan broj koji je jako mali i kao da smo dobili recimo nešto 0.999999, dakle se nalazi malo s desna u odnosu na minus 1, pošto minus 1 nije definisano, od ove naše funkcije x na kvadrat plus 7x plus 10 kroz x plus 1, to je dalje jednako, opet sad menjamo unutar ovog limesa, unutar vrednosti ove funkcije svuda minus 1 gore, pošto gore nam je nebitna situacija, možemo direktno zamenjamo, da dakle, imat ćemo minus 1 pa na kvadrat plus 7 puta minus 1 plus 10, a dole s obzirom da je jako bitno šta se dobija, koja situacija će biti, menjamo x sa minus 1 plus e, znači bit će minus 1 plus e i plus 1, skratimo ovo minus 1 i plus 1, ostaće e, ovo smo dobili gore kad smo radili D4, dakle bit će to 4 kroz E u ovom slučaju, to je će biti pozitivno, dakle to je kao da smo napisali 4 kroz 0, a 4 kroz 0 je plus beskonačno. I dobijamo da i ovde sa desne strane funkcija teži plus beskonačnosti. Sada je potrebno da nađemo limes kada x teži plus ili minus beskonačnosti od x na kvadrat plus 7x plus 10 kroz x plus 1. Šta bi se desilo ako direktno zamenjujemo umjesto x-a plus beskonačno ili minus beskonačno? Ja, recimo, ako krenemo menjamo plus beskonačno, imat ćemo da je to beskonačno na kvadrat plus 7 puta beskonačno plus 10 kroz beskonačno plus 1. Dakle, gore imamo neke beskonačnosti koje ćemo sabirati kad sabiramo te beskonačnosti, beskonačno se povećava, a dole imamo beskonačno plus 1, to je i dalje beskonačno. Dakle, gore ćemo imati da je beskonačno i dole da je beskonačno. Čemo ovako dobijemo limes, da nam je oblika beskonačno kroz beskonačno, možemo da primenjujemo lopitalovo pravilo. Dakle, to je dalje jednako, primenimo lopitalovo pravilo, Ovaj limes će biti po L'Hopitalovom pravilu jednak istom takvom limesu kada mu nađemo izvod od ovog gornjeg dela, odnosno izvod od prvjaca kroz izvod od imenjaca. I to će dalje biti jednako limesu kad x teži plus beskonačnosti od izvod od x na kvadrat je 2x plus izvod od 7x, izvod od jedinice je 1, znači to će biti plus 7 izvod od desetke, s obzirom da je desetka konstanta jednak nuli, kroz izvod od x je 1, plus izvod od jedinice je 0. Ajde, pisat ću ove nule da vam bude jasno šta se dobija. Dakle, to će biti jednako limesu kad x teži plus beskonačnosti od 2x plus 7 kroz 1, a to kroz 1 i nema potreba, pišem, znači to će biti 2x plus 7. Stavit ću ovde da teži i ka minus beskonačnosti. I šta dobijemo? Dakle, ako je x težio plus beskonačnosti, ja ću to da menjam sa 2 puta beskonačno plus 7. 2 puta beskonačno će biti beskonačno, pa kad mu dodam 7, teži će plus beskonačnosti. Znači, to je kad teži plus beskonačnosti, a ja da teži minus beskonačnosti, imali bismo 2 puta minus beskonačno plus 7. 2 puta minus beskonačno je minus beskonačno, pa kad dodate sedmicu na nešto što je minus beskonačno, to je i dalje minus beskonačno. Ovdje dobijemo situaciju da nema horizontalnih asimptota. Dakle, kad tražimo limes funkciju u ovim beskonačnim tačkama, ovako kad imamo limes kad, teži, kad x teži plus ili minus beskonačnosti u neke funkcije, ako dobijemo neki konačan broj, jednačina y jednako broj će biti jednačina naše horizontalne asimptote. Međutim, mi smo ovdje dobili da teži ka beskonačnostima i zaključujemo da nema horizontalnu asimptotu onda ćemo se potrujiti da nađemo kosu asimptotu. Kosa asimptota, ona se traži u obliku y jednako k puta x plus n, pri čemu k tražimo po formuli da je to jednako limes kad x teži plus minus beskonačnosti, od vrednosti naše funkcije, pa kroz x Mi imamo da je to jednako limes kada x teži plus beskonačnosti, naša funkcija je x na kvadrat plus 7x plus 10 kroz x plus 1, pa sve to kroz x. Ja ću to x da stavim di x kroz 1, pa ćemo raditi dvojni razlomak. Dakle, to će dalje biti jednako su kad x teži plus minus beskonačnosti. Ovo gore kad pomnožimo sa 1 ostaje isto, dakle, bit će x na kvadrat plus 7x plus 10, a dole množimo x puta x, to je x na kvadrat plus x puta 1, to je x. I sad ovaj limes možemo da rešimo na više načina, jedan od načina je da vidimo x sa najvećim stepenom i da sve ovdje delimo sa tim x na najveći stepen, najvećeg stepena x na kvadrat, pa ćemo sve ja delimo sa x na kvadrat, imat ćemo x na kvadrat kroz x na kvadrat plus 7x kroz x na kvadrat plus 10 kroz x na kvadrat dole ćemo imati x na kvadrat kroz x na kvadrat i plus x kroz x na kvadrat. I to je sada dalje jednako, lime su kada x teži plus minus beskonačnosti, od x na kvadrat kroz x na kvadrat ostaće 1, plus ovdje skraćemo sedmicu x na kvadrat, ostaće 7 kroz x, onda ćemo imati 10 kroz x na kvadrat, to samo prepišemo, dole imamo x na kvadrat kroz x na kvadrat, to je 1, I imamo x kroz x na kvadrat skratimo, ovdje će ostati 1, dakle bit će plus 1 kroz x. I to je sada dalje jednako, svuda gdje vidimo x ubacujemo beskonačnost, pa ovdje kad se pojavi beskonačno, to 7 kroz beskonačno će biti jednako 0. Dakle ovdje će biti jedinica plus 7 kroz beskonačno je 0, 10 kroz beskonačno na kvart je 0, Dole imamo jedinicu, ovo prepišemo, o 1 kroz x, odnosno 1 kroz beskonačno je nula. I dobijemo da je to oblika 1 kroz 1, odnosno 1. Dakle, imamo da je naš koeficijent k jednak 1. Ajmo sada da nađemo koliki nam je koeficijent n. To radimo po formuli limes kad x teži plus minus beskonačnosti od f od x minus k puta x, pričajmo je ovo k što smo dobili 1. Ubacujemo, znači to će biti jednako limesu kad x teži plus minus beskonačnosti od f od x nam je x na plus 7x plus 10 kroz x plus 1 minus k smo rekli da je 1, pa tu jedinicu nećemo opišemo, dakle nećemo opišemo 1 put x, nego samo napišemo x. Pa ću ja to x odmah i da napišem u vidu razlomka, da bih imao razlomak minus razlomak. Ta dva razlomka ćemo dovesti na zajednički, tako što ovaj drugi razlomak proširimo sa x plus 1 i onda će to dalje biti jednako lime su kad x teži plus minus beskonačnosti, od ovdje imamo x na kvadrat plus 7x plus 10, a dole ćemo imati x plus 1 minus, dole ovako imamo x plus 1, a gore x množimo s x, to je x na kvadrat, x množimo se 1, to je x. I to je sada dalje jednako lime su. kada x teži plus beskonačnosti, zajedničku razlomačku crtu uzimamo dole x plus 1, dole je x na kvadrat plus 7x plus 10, minus x na kvadrat minus x. Zbog ovog minusa postoji negativni x na kvadrat x. Skratimo x na kvadrat x na kvadrat, imamo ovdje 7x minus x, to će biti 6x i plus 10, imamo gore, a dole imamo x plus 1, lime sam zaboravio i sad opet delimo sa xom najvećeg stepena, x sa najvećim stepenom je zapravo ovo samo jedno jedino x, dakle imat ćemo da je to 6x kroz x plus 10 kroz x kroz x kroz x i plus 1 kroz x i to je dalje jednako, ovdje x i x kratimo, ostaće šestica, onda ovo 10 kroz x teži nuli, dole imamo x kroz x, to je 1 i plus ovo je 0, dakle to će biti 6 kroz 1, 6 kroz 1 je 6. Dakle, mi smo dobili da je n jednako 6, što znači da će naša kosa simptota koja se zapisuje u ovom obliku y jednako kx plus n biti jednaka 1 puta x ili samo x, dakle x plus n je 6. I onda sad možemo da ovo što smo dobili na grafiku vezano za ove dve tačke dakle imamo situaciju da funkcija nije definisana u minus jedinica, recimo da je ovdje minus jedinica, tu neće biti definisana, dobili smo da je vertikalna simptota u toj tački, Zato ću ovako slobodnom rukom, to treba bude prava linija, ovo treba bude prava linija, ovdje tačka minus 1, dakle tu nije definisana, e sad, kad imamo da limes, levi limes u minus 1, dobijamo da on teži minus beskonačnosti, Levi limes to znači da ćemo imati nešto malo manje sa leve strane od minus 1. I kad bude nešto malo manje od minus 1, ići će po y u minus beskonačnosti. Mi kad gledamo y, gore na y nos je plus beskonačno, a dole je minus beskonačno, što znači da će težiti minus beskonačnosti dakle, zbog ovog ovdje. Kad je nešto malo manje od minus 1, teži minus beskonačnosti. A sa desne strane kad je, dakle kad je malo veće od minus 1, teži će plus beskonačnosti. Znači kad je malo veće od 1, po y će težiti plus beskonačnosti, znači to će biti ovdje. Dalje dobijamo situaciju da kad smo imali da x teži plus beskonačnosti, da će grafik težiti plus beskonačnosti, i kad imamo minus beskonačnost, težit će minus beskonačnosti. Dakle, to je negdje ovdje i negdje ovdje. Po x i po y kad je minus beskonačno. I na kraju imamo kosu simptotu koja je y jednako x minus 6. Mi sad ne znamo to kako da ucrtamo, ali možemo da napravimo neku tablicu na brzak. Ovdje stavimo x y za ovu linearnu funkciju i uzmemo recimo mjesto x stavimo minus 6, kad stavimo umjesto x minus 6 po y će biti 0, ili kada stavimo po x 0, po y će biti 6. Dakle, uzmemo to negdje gdje je minus 6, recimo ovdje, i bit će ovdje druga tačka i sad povežemo te dve tačke i dobit ćemo našu kosu asimptotu y jednako x plus 6. Sada sljedeća stvar koju ovdje želimo da nađemo su nule i znak. Kada mi tražimo nule ove funkcije, stavit ćemo umjesto ovog y da je jednako nuli. Dakle, pitamo se kada će biti x na kvadrat plus 7x plus 10 kroz x plus 1 jednako nuli. Mi možemo ovu jednačinu da pomnožimo sa x plus 1, pošto i znamo da je x različito od minus 1 i ta Jednačina će se svesti na to da je x na kvadrat plus 7x plus 10 jednako 0. Dobili smo kvadratnu jednačinu i jednostavno je rešimo. Dakle, bit će x 2 da je jednako minus 7 plus minus korijen iz 7 na kvadrat je 49 minus 4 puta a puta c. To će biti 40 kroz 2 puta a, odnosno to je 2. x 2 će biti jednako minus 7 plus minus korijen iz 49 minus 40 to je korijen iz 9, a to je 3, pa kroz 2, i dobijemo da je prvo rješenje minus 7 minus 3, to je minus 10, pa kroz 2 minus 5, i dobijemo da je drugo rješenje minus 7 plus 3, to je minus 4, pa sa 2 minus 2, dakle dobijemo 2 nule, x1 jednako minus 5 i x2 jednako minus 2 kako bismo grafički mogli da predstavimo ovu funkciju, pa ova funkcija će biti parabola. Sad kad je parabola, ona može da, kažemo po znacima navoda, da se smeje ili da bude tužna. Da li će ova naša parabola koju budemo crtali vezano za ovu funkciju, da se smeje ili da bude tužna? Ona će se smejati, ići će ovako, zašto će se smejati? Pa zato što gledamo ovaj znak, odnosno koeficijent kod x na kvadrat, je tu pozitivan broj, onda se ona smeje. I ona će seći x-osu u tačkama minus 5 i minus 2. I ajmo sad posmatamo znak. Znači sve što je iznad x -ose bit biće pozitivno, a sve što je ispod biće negativno. Dakle ovdje će biti iznad x-ose i biće pozitivna. Ovdje dole će biti ispod i biće negativna. I ovdje će biti iznad i biće pozitivna. I sada želimo da nastamo tablicu. Ovako formirat ćemo neka tri reda. U prvom redu ćemo smještati ono što vidimo u projocu u ovom slučaju, u drugom redu ono što vidimo u imeniocu i u trećem će nam biti y, dakle x na kvadrat plus 7, x plus 10, gore, dole x plus 1 i na kraju y i gledamo ove značajne tačke. Značajne tačke ćemo birati gledajući dome naše funkcije, dakle u domenu imamo da je definisano od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti ne uključujući tačku minus 1. Dakle, imamo minus beskonačno, uključivaćemo dakle, ovdje tačke iz domena i nule funkcije, dakle, bit će minus beskonačno, minus 5, minus 2, minus 1 i plus beskonačno. Pošto tačke domena su bili, domen je bio od minus beskonačno do minus 1, unije od minus 1 do plus beskonačno. Morate da uključite minus beskonačno, plus beskonačno, minus 1, minus 5 i minus 2. I sad onda gledamo, Kakva je ova naša kvadratna parabola? Ona je negativna između minus 5 i minus 2, svuda je pozitivna. A ovo x plus 1 gdje je pozitivno, gdje je negativno. Neki učenici vole direktno da vrše proveru toga, tako što uzmu i zamenju vrednosti. Recimo ovdje između minus beskonačni minus 5 i zaberu bilo koji neki prover, recimo minus 6. I umjesto ovog x stavi minus 6 i probaju da sabire. Dakle imamo minus 6 plus 1, to je minus 5 pa će tu funkcija biti na primjer negativna i tako dalje, ili jednostavno je na jednačinu postavi sebi pitanje kad je to x plus 1 veće od nule. x plus 1 će biti veće od nule kad je x veće od minus 1. Dakle, tek posle toga kad je veće od minus 1 će ta funkcija biti pozitivna, a van toga, odnosno pre toga će biti negativna. I sad konačno znak rezultata, plus i minus je minus, minus i minus je plus, plus i minus je minus, plus i plus je plus. I dobit ćemo da je y veće od nule za x element od minus 5 do minus 2, unija od 1 do plus beskonačno i dobit ćemo da je y manje od nule za x element od minus beskonačno do minus 5, unija od minus 2 do minus 1. Hajmo to da ucrtamo u naš grafik, dakle imat ćemo nule funkcije koje smo dobili u minus petici i imat ćemo nulu u minus dvojci. Dakle imat ćemo situaciju na osnovu gledanja znaka iz tablice da funkcija neće biti pozitivna od minus beskonačno do minus pet. Dakle u ovom delu će grafik funkcije ići dole ispod x-ose, onda ćemo imati da je od minus 5 do minus 2 pozitivna dakle neće biti negativna neće ići dolu u negativnost i imat ćemo da je od minus 2 do minus 1 negativna dakle neće biti pozitivna i na kraju imamo da je od minus 1 do plus beskonačno pozitivna dakle neće biti negativna i ovo možemo isto da nacrtamo. Ovo će nam pomoći prilikom crtanja grafika funkcije da vidimo gdje nam se nalazi grafik. Sada sljedeća stvar koju želimo da nađemo je monotonost i ekstremne vrijednosti. To možemo stavimo kao četvrtu tačku, dakle monotonost. Drugim rečima da bismo to dobili tražimo prvi izvod, dakle imat ćemo da je prvi izvod jednak izvodu od ovog x na kvadrat plus 7x plus 10 kroz x plus 1 pa izvod. To je dalje jednako. Ovo ćemo raditi po formuli za izvod količnika. Dakle, kad imamo ovako a kroz b pa izvod, to se radi po formuli izvod od a puta b minus izvod od b puta a kroz b na kvadrat. A će nam biti ovo što je gore u razlomku, a b ovo što je dole. I sad imamo da će to dalje biti jednako, a radit ćemo skroz postupno x na kvadrat plus 7x plus 10 pa izvod od toga puta x plus 1 minus izvod od x plus 1 puta x na kvadrat plus 7x plus 10 kroz x plus 1 pa sve to na kvadrat to je sada dalje jednako izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od 7x je 7, dakle bit će plus 7, izvod od 10 je 0, to ne pišemo, puta prepisujemo ovo x plus 1 minus izvod od x će biti 1, izvod od jedinice je 0, znači moramo napišemo to kao minus 1 puta, a ovo prepisujemo x na kvadrat plus 7x plus 10. Mi čak ovo jedinicu i nema potrebe da pišemo, pošto kad množimo sa jedan dobije se taj prad, ali imamo x plus jedan, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako. Sada gore ove dve zarade množimo svaki sa svakim. 2x puta x to će biti 2x na kvadrat, 2x puta plus 1 to će biti plus 2x, 7 puta x će biti 7x i 7 puta 1 će biti 7. Ovdje su slobađamo zarade svima njima, menjamo znak, dakle bit će minus x na kvadrat, minus 7x i minus 10, a dole ćemo imati x plus 1 pa sve to na kvadrat, odnosno to je sada dalje jednako. Ovdje imamo 2x na kvadrat i minus x na kvadrat, to će biti x na kvadrat. Onda imamo 7x i minus 7x, to poništimo, ostane plus 2x. Imamo 7 minus 10, to će biti minus 3, a dole imamo x plus 1, pa sve to na kvadrat onda tražimo sada kada je naš taj prvi izvod jednak nuli, taj prvi izvod je jednak nuli kada je x na kvadrat plus 2x minus 3 kroz x plus 1, pa sve to na kvadrat jednako nuli, pomnožimo jednačinu sa x plus 1, pa sve to na kvadrat, to će biti ekvivalentno tome da nam je zapravo ovaj gornji deo jednak nuli, odnosno x na kvadrat plus 2x minus 3 jednak nuli, rešavamo kvadratno x1, 2 će biti jednako minus 2 plus minus, koren iz 2 na kvadrat je 4, minus 4ac bit će 4 puta 1 puta minus 3, to je plus 12 kroz 2, dakle x1, 2 je jednako minus 2 plus minus, koren iz 16 je 4 pa kroz 2, x1 će biti jednako minus 2 minus 4, to je minus 6, pa sa 2 minus 3, x2 će biti jednako minus 2 plus 4 to je 2, pa sa 2 je 1. Dakle, dobili smo dve nule ovog prvog izvoda. I sada opet formiramo tablicu. Unutar tablice ćemo imati ovo što je u projocu i ovo što je u imenjocu. x na kvadrat plus 2x minus 3, x plus 1 pa sve to na kvadrat. Ovdje ćemo imati y' prim i na kraju ćemo jednako y, a što se tiče za ove vrijednosti koje ćemo uzimati, gledat ćemo da ubacimo sve tačke domena. Naš domen je bio od minus beskonačno do minus jedan, unija od minus 1 do plus beskonačno. Dakle, ubacujemo minus beskonačno, ubacujemo ovu minus jedinicu, ali pre ćemo da ubacimo minus trojku, pa onda imamo minus jedinicu, pa jedinicu i plus beskonačno. E sad, šta smo dobili ovdje? kako izgleda ta naša funkcija, pa ako je to će biti parabola, ona će opet ići ovako, zato što je koeficijent kod x na kvadrat pozitivan, nule su u minus i jedinici, dakle ovdje će biti negativno u svim ostalim slučajevima pozitivno, dakle bit će pozitivno od minus beskonačno do minus 3, od minus 3 do 1 će biti negativno i od 1 do plus beskonačno pozitivno, a ovdje dole imamo x plus 1 pa na kvadrat. To je dosta često izvor mnogih zabuna. Dakle, kad se javi neka zagrada koja je kvadrirana, to će nama uvijek biti pozitivno. Zašto? Jer bilo šta da imamo unutar te zagrade, ili nulu, ili nešto negativno, ili nešto pozitivno, kad se to kvadrira nikad ne može da bude negativan broj. I onda je konačan znak rezultata plus i plus je plus, minus i plus minus, minus i plus minus, plus i plus plus. Dakle ovdje imamo kad je plus to znači funkcija raste, kad je minus funkcija opada, ovdje funkcija opada i funkcija raste. Čim je funkcija rasla pa kreće do opada, u ovoj tački ćemo dobiti maksimum. Ovdje imamo da je funkcija opadala u jedinici pa krene da raste, u toj tački ćemo imati minimum. I onda možemo da nađemo koliki su taj minimum i maksimum tako što tražimo vrednost naše ove polazne funkcije u tački minus 3. Dakle, gledamo ovu našu funkciju i zamenjujemo svuda minus 3, dakle, bit će minus 3 pa na kvadrat plus 7 puta minus 3 plus 10 kroz, dolijemo minus 3 plus 1, to je dalje jednako 9 minus 21 plus 10 kroz minus 2, odnosno to će dalje biti jednako, 19 minus 21 to je minus 2, kroz minus 2, minus 2, kroz minus 2 je 1. Dakle, imat ćemo minimum, maksimum to će biti tačka po x u je minus 3, po y u je 1. I onda ćemo tražiti tačku minimuma, to se postiže kada je vrednost funkcije 1, dakle u ovu našu polaznu funkciju ubacujemo jedinicu, dakle biće će 1 na kvadrat plus 7 puta 1 plus 10, kroz 1 plus 1, to će dalje biti jednako 1 plus 7, 8 i plus 10, pa kroz 2. Evo ovdje sedmica, peto dalje jednako 18 kroz 2, a to će biti jednako 9, dakle minimum će biti sa koordinatama 1 i 9. I onda možemo da ucrtamo, da ucrtamo te vrednosti, dakle po x je minus 3, po y je 1, to će biti maksimum tu će biti taj naš maksimum i minimum će biti u 1.9. Recimo ovdje će biti jedinica, a stavit ćemo na primjer da ovdje negde devetka po y i to će biti ova neka tačka tu. Mogli smo možda malo i da spustimo ajde stavit ću da, da bude devetka ovdje, pošto kad budemo crtali tu nam je minimum. I ostalo je na kraju da nađemo petu tačku, drugi izvod, odnosno konveksnost i konkavnost. Drugi izvod će biti jednak izvodu prvog izvoda, dakle mi smo imali da je y prim jednako x na kvadrat plus 2x minus 3 kroz x plus 1, pa sve to na kvadrat, dakle tražimo izvod od toga i to je jednako drugom izvodu. Opet koristimo onu formulu za izvod količnika, dakle to će biti izvod ovog prvog, puta drugi, x plus 1 pa sve to na kvadrat, minus, pa onda imamo izvod drugog, to je x plus 1 pa sve to na kvadrat, pa izvod puta x na kvadrat plus 2x minus 3, pa sve to kroz x plus 1 na kvadrat pa na kvadrat. To će biti x plus 1 pa na četvrti. I to je sada dalje jednako. Izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od 2x je 2, izvod od minus trojke je nula, puta ovu drugu zagradu prepišemo x plus 1, pa sve to na kvadrat, minus sad tražim izvod od ovoga x plus 1, pa sve to na kvate. sad može ta izvod da se nađe, ali nalaženje tog izvoda će biti mnogo teže ovako da ga radimo, nego mi ćemo ga uraditi jednostavnije, tako što ćemo ovo da raspišemo po onoj formuli za kvadrat binoma, znači ovo ovde, će biti jednako x na kvadrat plus 2x plus 1, ono prvi na kvadrat plus dvostuki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat, pa onda tražimo izvod zapravo od ovog ovdje. Imaćemo da izvod od x na kvadrat 2x, izvod od 2x je 2, i prepišemo ovu drugu zagradu, x na kvadrat minus 2x, plus 2x minus 3, pa ćemo imati kroz, x plus 1 na kvadrat, pa na kvadrat to je na četvrti. Dakle, to je dalje jednako. E sad možemo da uočimo da imamo ovo zajedničko 2x plus 2 u zagradi, pa ćemo tu, to da izvučemo ovako ispred zagrade, a u srednjoj zagradi možemo napišemo ono što nam je ostalo. Ostalo je ovo ovde. Ja ću to da raspišem po formuli za kvadrat binoma, to će biti x na kvadrat plus 2x plus 1, pa zbog ovog minusa, Ovu zagradu svima ćemo menjati znak, dakle, bit će minus x na kvadrat minus 2x i bit će minus minus 3, to je plus 3. Pa imamo dole kroz x plus 1, pa sve to na četvrti, odnosno to je dalje jednako. Ovo 2x plus 2 možemo dvojku da izvučemo, u zagradi će ostati x plus 1, a ovdje imamo x na kvadrat i skratimo se minus x na kvadrat, imamo 2x i minus 2x, skratimo, ostane 1 plus 3, Čak ni ne mora zarada to će biti 4. Pa kroz x plus 1, pa sve na četvrti, pa skratimo ovdje x plus 1 i ovu četvorku, ostaće trojka. Gore nam je ostalo ova dvojka i ova četvorka koja se množe, to je 2 puta 4 8, a dole x plus 1, pa na treći. I onda opet formiramo tablicu. Pre nego što formiramo tablicu zapravo se pitaćemo se kad je drugi izvod jednak nuli. Drugi izvod će biti jednak nuli. Zapravo kada ovo 8 kroz x plus 1 pa na treći bude jednako nuli. Odnosno mi to kad pomnožimo sa x plus 1 na treći da bi se izgubio ovaj razlomak, dobit ćemo da je 8 jednako nuli, a to je nemoguće, dakle nećemo imati nulu drugog izvoda. Dakle sad formiramo tablicu, u tablici će nam biti osmica, dakle ona ovdje gore, bit će ovo x plus 1 pa sve to na treći, bit će nam y sekundum i bit će y. E sad gledamo tačke koje smo dobili da nam budu nule drugog izvoda i tačke iz domena da nam budu ovdje vrednosti. S obzirom da nemamo nule drugog izvoda, mi njih ne pišemo, nego nam ostane samo da ubacimo ove tačke od domena. Tačke od domena su minus beskonačno, minus 1 i plus beskonačno. Osmica je uvek pozitivna, znači to je prvi koji je uvek pozitivan, 8 je plus 8. Mnogi čak izbjegavaju da kada dobiju proj da ga ovako smestu u jednu vrstu i da rade sa njim. A dole imamo x plus 1 na treći, ajde da se zapitamo kad je to veće od nule, izvadimo treći koren iz toga, pa to će biti veće od nule kad x plus 1 bude veće od nule, odnosno kad x bude veće od minus 1, znači kad x veće od minus 1 to će biti pozitivno, a pre toga negativno. I drugi izvod je prvo negativan do minus 1, a zatim pozitivan, odnosno ova funkcija će biti prvo konkavna pa konveksna. E sad kad imamo ovako konkavnost pa prelazi u konveksnost, tu zapravo treba da bude prevojna tačka, ovo minus 1 bi trebalo da bude prevojna tačka, ali to minus 1 neće biti prevojna tačka iz prostog razloga zato što funkcija nije definisana u minus 1. Dakle, ostalo nam je samo sada još da iscrtamo grafik ove funkcije. Dakle, mi smo imali ovdje, što se tiče grafika, kad je u minus beskonačnosti, to je minus beskonačnost, ali će ta minus beskonačnost biti prilepljena za ovu asimptotu i crtamo da to bude konkavno, pošto do minus 1 će biti konkavno, dakle crtamo ovako kao da je tužna. Ide odavde, mora da prođe kroz peticu, onda prolazimo kroz maksimum, vraćamo ovakvu dvojku, pošto je u dvojci nula i dolazimo do To je ovaj, da kažemo, prvi naš deo grafika, a drugi deo našeg grafika je da ide od ovako plus bez konačnosti, da će opadati, da, mislim da opada do jedinici ili tako nešto. Da opad, opada od minus trojke do jedinice, znači od minus 1 do 1 opada od minus 1 do 1 opada, znači odavde pa do jedinice opada i to će opadati da dođe ovde. I onda nakon tog opadanja krene da raste i ovako ide uz ovu kosu asimptotu u beskonačnost ovdje je minimum. I rekli smo da u ovom drugom delu od minus 1 do plus beskonačno je ta funkcija konveksna, odnosno ide ovako. Imali smo isto da funkcija rast od minus beskonačnosti do minus trojke, opada od minus trojke do minus jedinice sa leve strane i nastavlja do opada od minus jedinice do jedinice i ovdje nastavlja da rast ima ovdje minimum i ovdje maksimum i to je to što se tiče ovog grafika naše funkcije, to je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.